Kada smo prije 2 godine u Tuzli posjetili prvi centar za palijativnu njegu, nismo ni slutili da će 2 godine poslije Bosna i Hercegovina imati takve centre u Sarajevu, Ljubuškom, Čapljini, Trebinju, Zenici i Banja Luci. Negdje kao dnevne centre, negdje kao hospicije. Svi ti ljudi koji otvaraju hospicije, mene jako veseli, ali svi su dolazili kod nas i mi svima nudimo nesebičnu edukaciju. U Federaciji BiH zdravstvo je u nadležnosti županija i liječnik obiteljske medicine preporučuje palijativnu njegu. Reforma zdravstva u oba entiteta potrebna je kako bi se osiguralo financiranje centara za palijativnu skrb. Po novom zakonu ne bi smjeli ni imati taj centar, ali mi smo samoinicijativno ostavili taj centar jer smo smatrali da je to humano. Naravno da je financiranje nužno da bi se mogla napraviti struktura palijativne njege, ali najvažnije je snaga ono što je u nama samima. Jednostavno, drukčije gledati na ljude koji su naši korisnici na kraju njihova života. Palijativna njega u središte pozornosti stavlja čovjeka kao cjelinu, a ne samo neke njegove dijelove. Uostalom, pravo na palijativnu skrb mnogi su u svijetu već proglasili osnovnim ljudskim pravom. Žalosno je recimo jedan odnos prema ljudima da se čovjeka gleda samo kao jedan proizvodni stroj i dok on funkcionira radi da mi oko njega vodimo brigu. A kako podići kvalitetu života takvih ljudi? Stručnom pomoći, razgovorom, psihosocijalnom pomoći. Smrt u palijativnoj njezi nije poraz. Briga o kvaliteti života u trenucima patnje ono je o čemu se govorilo na međunarodnoj konferenciji u Sarajevu. 18. studenoga dan je sjećanja